nedjelju drugu posta Svetog Grigorija Palame, njegovo preosveštenstvo, episkop Budimljansko-Nikšićki gospodin Ivanikije, u sabornom hramu Svetog Vasilija Ostruškog u Nikšiću služio je arhijerejsku liturgiju Svetog Vasilije Velikog. Episkopu je sasluživalo bratstvo hrama Svetog Vasilije Ostruškog uz umilno pojanje hora prepodobne Matije Angeline. Po pročitanom evanđelju, mnogobrojnom vjernom narodu se, riječima evanđelske besjede, obratio čredni sveštenik, arhijerejski namjesnik, nikšićki protojerej Stavrofor Slobodan Jokić. Tumačeći riječi pročitanog evanđelja, otac Slobodan je kazao da nam Gospod svake nedjelje daje pouku kakav život treba da vodimo i kako da osjetimo šta je punoća istinskog života. Današnje evanđelje nas uči tome da vjerom, borbom i naporom dolazimo do punoće života, do života u Bogu i sa Bogom. Napor ljubavi za bližnjega svoga, koji treba svi da činimo, pokazatelj je kako treba da živimo, kazao je sveštenik Jokić. On je istakao da u ovaj sveti dan, drugu nedjelju časnog posta, slavimo čovjeka koji je slavio ljubav i nestvarnu energiju Božju, svetog Grigorija Palamu, svetitelja koji se borio i svjedočio da je Gospod živ, da je njegova riječ živa, stvaralačka, spasonosna. Danas u drugu nedjelju slavimo svetog Grigorija Palamu, svetitelja iz 14. vijeka, koji se borio i svjedočio da je Gospod živ, da je njegova riječ živa, stvaralačka, spasonosna. Svjedočio je cijelom svijetu, najviše sa Svete Gore i stihovanja, molitvenog tihovanja u kojem se susrećemo sa Gospodom. Ta naša lična molitva koju svi treba da imamo je veoma bitna. I onda je donosimo ovdje na ovu službu Božju, da je krunišemo, da je prinesemo Gospodu, da prinesemo Gospodu tvoje od tvojih, jer ništa naše nije. Tako je sveti Grigorije svjedočio ovu riječ, da vjera spasava, da vjera izbavlja, da vjera uzdiže, da je vjera ono što treba da ispuni svaki dio našeg bića, dušu, um, srce, da ne ostane ni jedan trenutak našeg uzdisaja bez vjere i da je svjedočimo cijelom svijetu sa ljubavlju, sa naporom, sa borbom, da spasavamo ovaj svijet koji ne zna šta je vjera, šta je pravi istinski život. U toku liturgije veliki broj djece i vjernika pristupio je svetoj tajni pričešća. Po završetku svete liturgije, episkop Ionikije sa sveštenstvom služio je pomen za sve stradale u NATO agresiji koja je počela 24. marta 1999. godine, kao i svima koji su položili svoje živote za odbranu otadžbine u ratovima od 1991. do 1999. U dan Vaskrsenja Hristovog pomolili smo se Bogu za one koji su postradali za vjeru pravoslavnu i za našu otadžbinu, kazao je u svojoj arhipastrijskoj besjedi vladika i dodao: Danas je strašni datum u našoj istoriji, od koga smo dobili mnoge traume, od kojih se još liječimo. 24. mart, dan velike nepravde koja je izvršena nad našom otadžbinom, tadašnjom Saveznom Republikom Jugoslavijom.
Srbijom i Crnom Gorom, kada su bez odgovarajućih odluka, kršeći međunarodno pravo, kršeći svaki poredak u svijetu, udružene NATO zemlje bombardovali našu otadžbinu. Tada je počelo bombardovanje koje je potrajalo 2,5 mjeseca. Pomolimo se danas Bogu za one koji su stradali u toku bombardovanja i nešto prije početka, braneći naš narod i našu otadžbinu, a sjećamo se i onih koji su postradali od 91. sve do 99. To je zapravo bio jedan dugotrajan rat, dugotrajno nasilje nad našim narodom koje je kulminiralo sa bombardovanjem. Izvršavao se zločinački plan koji je započeo 91. a svršio se 99. ako se tako može reći. Ili bolje da kažemo, traje i do danas. Rekao je, između ostalog, vladika Joanikije. Ovom prilikom, vršeći ovaj pomen, želim posebno da istaknem zaslugu Udruženja boraca od 91. Ti ljudi su učinili mnogo i otrgli od zaborava ova imena i podigli nekoliko spomen obilježja. I za to zaslužuju zaista svaku pohvalu. I po tome se vidi da ovaj narod ima ljude i danas. I to je velika nada da ćemo imati i budućnost. Da će Bog, a imat ćemo je ako ne zaboravimo nevinu krv prolivenu za našu otadžbinu. Onaj narod koji pamti, koji poštuje, koji zna da vrednuje žrtvu, taj će narod da opstane prolazeći kroz sva iskušenja. I zato smo uvjereni da nas čekaju, ako Bog da, bolji dani, samo da ne zaboravimo i samo da se sjećamo i samo da se krijepimo svjetlim primjerima iz naše istorije, imamo ih mnogo. Ali zapravo onaj ko nas krijepi, ko nas postiče, ko nas hrabri, ko nas podiže, je Vaskrsni Hristos. Njegovo vaskrsenje nas podiže iz svih smrti, iz svih zaborava, a zaborav je kao smrt. I to nije samo neko sjećanje na prošlost, nego je to zapravo pobjeda nad smrću. I nadamo se, idući prema vaskrsenju Hristovome, da će nas on iznova ogrijati, objediniti, osnažiti, prosvjetliti svojim krstom i svojim vaskrsenjem, kao im budu srećni i blagoslovni dani ovoga časnoga posta, a onima za koje se pomoli smo danas na ovome svetom pomenu, neka Gospod daruje mir i pokoj duša u Carstvu nebeskom i vječna im pamjat i vama na zdravlje i na spasenje. Amin Bože.